Pučko otvoreno učilište Kutina nastavlja s provođenjem projekta Destinacijska atrakcija Park prirode Lonjsko polje, inovativni programi, dodatne turističko-ugostiteljske ponude. O kakvom je projektu riječ, još jednom je ponovljeno na konferenciji za novinare održanoj u Gradskoj upravi Kutine. Projekt Destinacijska atrakcija Park prirode Lonjsko polje, inovativni programi, dodatno turističko-ugostiteljske ponude, jedan je od dva projekta koje Pučko otvoreno učilište trenutno provodi i koji su financirani u 100%-tnom iznosu iz europskih sredstava. Ovaj projekt je vrijedan 1.283.000 kuna i provodi se kroz 18 mjeseci. Taj projekat je vrlo bitan i za grad Kutinu, ali i za cijelu Sisačko-moslavačku županiju, jer kroz taj projekt osposobljavamo ljude koji su nezaposlivi, odnosno teža ciljana skupina koja se teže zapošljava na području Sisačko-moslavačke županije. Što se tiče samih ciljeva ovog projekta, dakle, specifični ciljevi jesu poboljšanje stručnih i pedagoških vještina i znanja stručnjaka iz turističko-ugostiteljskog sektora, dakle 6 predavača učilišta i 6 mentora tvrtke i obrta, te stjecanje u biti kompetencija i mekih vještina 48 nezaposlenih pripadnika ciljanih skupina. Njih 26 do 25 godina života, njih 20 iznad 54 godine života, te 2 osobe sa invaliditetom. A sve to, dakle, kroz razvoj i provedbu 2 inovativna programa osposobljavanja. Kroz projekt Destinacijska atrakcija Park prirode Lonjsko polje, inovativni program i dodatne turističko-ugostiteljske ponude, 48 prijavljenih polaznika biće osposobljeno za voditelje agroturističkog gospodarstva te priprematelje tradicijskih slastica. Za sudjelovanje u programu osposobljavanja pod nazivom priprematelj tradicijskih slastica, polaznik mora imati minimalno završenu osnovnu školu i 15 godina života, te liječničko uvjerenje o zdravstvenoj sposobnosti, isto tako za invalide rješenje o vrsti invaliditeta. Završetkom ovog programa polaznik će se primjerice upoznati sa radom slastičarske radionice, znati odabrati i pripremiti kvalitetne domaće namirnice, pripremiti i izgotoviti tradicijske slastice, znati ukrasiti slastice na pravilan način itd. Isto tako, bitno je napomenuti da je ovaj program dobio odobrenje od strane Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, te se nadamo i skoro verifikacije od strane Ministarstva obrazovanja. Ovaj program polaznicima se upisuje u evidenciju o radnom stažu, što je vrlo bitno. Za sudjelovanje u programu voditelj agroturističkog gospodarstva polaznik mora imati minimalno završenu osnovnu školu i 18 godina života, isto tako liječničko uvjerenje o zdravstvenoj sposobnosti i za invalida također rješenje o vrsti invaliditeta. Završetkom ovog programa, dakle, polaznik će naučiti kako urediti, voditi i registrirati malo obiteljsko agroturističko gospodarstvo, naučit će kako organizirati i provesti unutarnje i vanjsko uređenje objekta, kako plasirati vlastite proizvode, kako promovirati ponudu vlastitog agroturizma itd. 48 pripadnika ciljanih skupina ovime stječu stručna znanja za integraciju na tržište rada. Projektom je zadovoljan i gradonačelnik Kutine. Ja čestitam Pučkom otvorenom učilištu kao nositelju projekta što je uspio dobiti ovaj projekat, čija realizacija je u tijeku. Projekat je financiran u 100%-tnom iznosu, tako da, eto, pored što ćemo kroz ovaj projekat zaposliti određene osobe koje već i rade na samom projektu, ali ćemo i osposobiti naše zainteresirane sugrađane koji se nalaze na Zavodu za zapošljavanje i nadamo se da će netko od njih naći svoju neku budućnost i posao u ovim zanimanjima za koje će biti osposobljeni putem ovog projekta. Ovaj europski projekt, osim što će osposobiti polaznike za 2 zanimljiva zanimanja, ima još jednu značajnu edukacijsku komponentu, istaknula je voditeljica projekta. Koji se zove stručna znanja i pedagoške vještine, gdje se u biti 6 predavača učilišta i 6 mentora tvrtke i obrta osposobilo u području andragoških vještina, socijalnih usluga, radu osobama s invaliditetom te u poduzetništvu u turizmu. Na temelju naučenog, oni su osposobljeni mentorirati 48 pripadnika tih ciljanih skupina kada krene njihovo osposobljavanje. Na projektu djeluju i brojni partneri, među kojima je Udruga nastavnika u djelatnosti ugostiteljskog obrazovanja, Kutinski područni ured Zavoda za zapošljavanje, Hotel Kutina, te Pentagon d.o.o. iz Kutine. Uskoro prestoji edukacija zainteresiranih polaznika. Prema najavama, to bi trebalo biti tijekom veljače iduće godine.